dešavaju se reakcije nakon što su dubrovačke mame iznijele informaciju da se u Dubrovačkoj općoj bolnici ne može dobiti epidurala anestezija pri porodu. Pokrenule su i peticiju, oglasili su se iz Dubrovačke bolnice. Javljamo se uživo s terena. Uoči nadolazeće sjednice gradskog vijeća Srđevci ponovno opleli po gradonačelniku Matu Frankoviću i to zbog izmjena prostornih planova za zonu Radeljevića. Tvrde kako je pogodovao Lovorku Miloševiću. Počelo prikupljanje potpisa za referendum o zaštiti hrvatske kune. Organizatori i volonteri zadovoljni dosadašnjim odazivom građana, građani pak poručuju. Mislim da još nismo spremni za preuzeti euro, jer nismo dovoljno jaki financijski i treba zadržati kune, će se poskupiti. Postira se nasukala u Suđurđu na otoku Šipanu. Nije bilo ozlijeđenih. Iz Jadrolinije pronašli zamjenski brod i objasnili razlog kvara. Dobar večer, poštovani gledatelji u Dnevniku Dubrovačke televizije. Od jučer se ne stišavaju reakcije na vijest kako u Dubrovačkoj općoj bolnici epiduralnu anesteziju trudnica na porodu može dobiti samo do 16 sati. Dubrovačke mame su stoga pokrenule peticiju kako bi se to promijenilo. Vijest je dospjela i u nacionalne medije, a iz Udruge za zaštitu pacijenata apeliraju na hitno rješenje ovog problema. Reagirali su i iz Dubrovačke bolnice. Novi problemi u hrvatskom zdravstvu. Majke iz Facebook grupe Du mame pokrenule su peticiju kojom traže da se u općoj bolnici Dubrovnik svim trudnicama na porodu omogući epiduralna anestezija. Jedna od mama ističe kako nisu imale mogućnost ublažiti bolove epiduralnom anestezijom. Ne može se suditi samo prema jednom iskustvu i niti se ovdje može biti subjektivan i reći ako sam mogla ja, može svak drugi. Znači, ako smo već u 21. stoljeću, imamo pravo izbora za evo pričati o čemu želimo, zašto ne bi imali pravo izbora što se tiče zdravstvene zaštite. Nakon niza apela, ali i neugodnih iskustava, mame su odlučile pokrenuti i peticiju. Inicijativa je krenula jer su mi se javile 4 mame koje trenutno sad čekaju za roditi, koje su htjele epiduralno, međutim rečeno je iz bolnice da je mogućnost epidurale ne postoji, da postoji samo mogućnost single shota i to u određenom vremenskom razdoblju. Iz opće bolnice Dubrovnik na ovu su temu poslali jasan odgovor u kojem su istaknuli kako je sigurnost pacijenata na prvom mjestu, no kako je glavni problem nedostatak anestezijologa, pa se upravo iz tog razloga pacijentima pristupa po hitnosti. Između ostalog ističu. U mogućnosti smo ga osigurati u razdoblju od 7.30 do 21 sat. Naime, nije nažalost moguće organizirati dežurstvo liječnika anestezijologa prema sugestijama mama s Facebooka, s obzirom da bi u slučaju pružanja usluge epiduralne anestezije rodiljama, dežurni anestezijolog morao biti uz rodilju u prosjeku idućih 5 do 6 sati. Znači, ako postoji mogućnost epiduralne i povremeno se primjenjuje, ova tehnika spinalne analgezije, razlika između epiduralne i spinalne je u dužini djelovanja. Znači, epiduralna je dužeg djelovanja, ali zahtjeva dužu, kako bi ja to rekla, zahtjeva dugotrajni postupak i u odnosu na spinalnu analgeziju smatra se da dovodi do produljenja poroda. Unatoč tome moguće je primiti single shot vrstu analgezije koja dokazano ne produljuje trajanje poroda kao što je to slučaj kod klasične epiduralne, no i to je moguće samo od 7.30 do 21 sat. Od jutra, znači od početka radnog vremena, to je 7.30 sati pa do 9 sati na večer iz jednostavnog razloga što dolazimo, znači, po pozivu ginekologa, ono van radnog vremena i onda jednostavno ne možemo pokriti noć jer moramo ujutro opet ići raditi. Moramo i mi u jednom momentu doći doma i odmoriti se. Nakon pokrenute peticije oglasila se i predsjednica Hrvatske udruge za promicanje prava pacijenata, koja je istaknula kako za ovakav nedostatak nema i ne smije biti izgovora. Nema nijedno opravdanje zašto bi se dogodilo da oni tu nisu. Postoje načini rješavanja nedostatka medicinskog osoblja, a to sigurno ne može biti tako da se uskrati zdravstvena zaštita. Karačić je istaknula kako nedostatak radnog kadra nije valjano opravdanje.
Bolnica je dužna spriječiti svu nepotrebnu patnju i bol. Što se tiče epiduralne anestezije, ona je standardna procedura, a ne iznimka, ono što se želi predstaviti u javnosti. Znači, to je apsolutno standardni postupak koji se daje na izbor, odnosno onda kada žena, trudnica, odnosno rodilja to želi. Znači, na njen zahtjev mora se osigurati epiduralna anestezija. Iz bolnice ističu kako cijela situacija s pandemijom ne pridonosi situaciji, no kako je program obezboljenog poroda nastavljen u istom obliku i određenom vremenu, te će tako i ostati. Reagiranje iz Dubrovačke bolnice u cijelosti možete pročitati na Dubrovačkom portalu. A u društvu jedne od inicijatorica online peticije nalazi se Ivana Pavlić-Pavlina. Ivana. Lijep pozdrav Danijela tebi i svim gledateljima Dubrovačke televizije. Kao što smo vidjeli u prethodnom prilogu, velika se priča naglo pokrenula upravo oko ovog problema. Mnoge dubrovačke majke su nezadovoljne za cijelim stanjem pri porodu i upravo zato su se odlučile ujediniti u jednome, a to je omogućavanje olakšavanja boli pri porodu u apsolutno svakom trenutku u Dubrovačkoj bolnici. Upravo zato je sa mnom jedna od pokretačica peticije Lena Šutić-Klajić. Dobro vam večer. Dobar večer. Evo, nije prošlo puno vremena od kad je pokrenuta peticija. Koliko je potpisivača? Trenutno brojimo preko 3000 potpisa od jučer. Tako da zaista veliki broj, budući da nam je cilj 10.000 potpisa. Na društvenim mrežama ste u više navrata napomenuli kako ste imali dosta kompliciran porod i da ste u tom trenutku imali mogućnost iskoristiti epiduralnu anesteziju, iskoristili bi je. Kakva je situacija bila? Apsolutno, da. Jednostavno, tako su mi karte pale. Jako se odužio porod, puknuo je vodenjak, ja nisam bila otvorena. Drip cijeli dan, navečer rađaona, u rađaoni 6 sati. Teška situacija. Ostala sam prisjesti i uspjela sam na kraju prirodno, ali je već bilo pitanje hoću li na carski rez i ono, baš se tu lomilo sve skupa. I da, u tim momentima te neizdržive boli sigurno da sam imala mogućnost bi prihvatila epiduralno. Što je ono, odnosno, koje su vam opravdanje dali, iz kojeg razloga vam nije mogla biti olakšana bol? Koliko ja znam, u tom momentu kad sam ja se interesirala za epiduralnu, to je bilo nešto prije nego što sam trebala roditi, je rečeno da se treba naručiti mjesec dana prije. Nikad nisam dobila konkretan odgovor u smislu da je mogu dobiti. I eto, jednostavno, ono, nekako uđeš tamo i znaš da je nećeš dobiti jer rađaš po noći, ne rađaš po nekakvom ili nečem rasporedu i onda ako tada nema anestezijologa, ti si prepušten osoblju o kojem zaista mislim sve najbolje. I ono, tu želim u biti napomenuti da sam imala odličnog doktora, imala sam odlične babice koje su dale sve od sebe i mislim da je osoblje u našoj bolnici izvrsno. Ono što fali je anestezijolog. Fali još puno stvari, ali eto, to je to. Upravo kada ste spomenuli, kako smo vam rekli, da fali anestezijolog, zanimljivo je da smo i od Opće bolnice Dubrovnik zapravo dobili odgovor kako je glavni problem nedostatak radnog kadra, te kako se zapravo epiduralna, odnosno u obliku single shota, može primiti do 9 sati na večer. Kako to komentirate? Pa ne znam, suludo mi je da, evo, kao što sam rekla, da neko uopće misli da žene mogu rađati po rasporedu. Život se ne događa po rasporedu, ništa u životu se ne događa po rasporedu i upravo je zato krucijalno da se omogući anesteziolog u bilo koje doba dana. To, mislim da su to nekakva osnovna ljudska prava i jako sam isfrustrirana s činjenicom što se konstantno nama ženama gura da nam bol mora biti prirodna, da smo mi stvorene da trpimo, da patimo, to ne mora biti tako. Ja bih voljela da ja mogu ispričati priču o nekom divnom porodu kojeg su moje kolegice, prijateljice imale u Zagrebu, u Rijeci, pa čak i u nekim manjim gradovima kao što je Pula. Zašto je jedna Pula koja je po stanovništvu otprilike koji Dubrovnik može, a mi ne možemo. Koji je razlog? I tu ne napadam uopće bolnicu. Nas zanima zašto se ne bi mogla stvoriti
takva situacija u Dubrovniku. Zašto je to tako teško? Pokrenule ste i peticiju, ali jeste li ikada zapravo pokušale direktno kontaktirati bolnicu, ujediniti se i na zajedničkim snagama, zapravo pokušati naći odgovor iz prve ruke? Pa da, ova peticija je u biti pokrenuta zbog 4 trudnice koje su tražile epiduralnu. Radi se o različitim trudnoćama, različitim mjesecima i sve do tjedne su dobile odgovor da to nije moguće. Tako da ne znam sad zašto ispada da mame lažu. Dovoljno je ući na Dom mame i pogledati komentare, pa ne lažu sve te žene. Znači da neki problem tu postoji. A na nama je da se preispitivamo. Vjerujte mi, uopće mi nije lako izložiti se javno, stati sad večeras ispred vaše kamere ili pisati na Instagramu gdje me prati onako dosta ljudi i staviti se u ovu situaciju, ali smatram da to nekako moram to napraviti, možda više nikad neću ni rađati tu, možda nadam se da neću morati opet proći ono što sam prošla. Eto, jednostavno ne želim više bez epiduralne ili bez, ne znam, eto, to je to u biti što imam za reći. Puno vam hvala na gostovanju u Dnevniku. Hvala vam. Puno je odgovora, puno je pitanja, malo je odgovora, malo je rješenja. Lijepo je čuti da postoje još uvijek lijepe priče i dobra njega od strane Dubrovačke bolnice, ali isto tako svaka osoba, svaka žena mora imati osigurano pravo koje joj pripada. A do tada, Danijela, vraćamo se tebi. Hvala Ivana, tebi i tvojoj gošći. Mi nastavljamo dalje s vijestima. Stranka Srđe grad uoči nadolazeće sjednice gradskog vijeća ponovno proziva gradonačelnika Mata Frankovića i to zbog izmjena prostornih planova vezanih za Radeljević. Ponovno tvrde kako se pogodovalo tvrtki Lovorka Miloševića, te ističu i da zato imaju dokaz. Sve je počelo još na sjednici gradskog vijeća u kolovozu kad su se usvajale ciljane izmjene prostornih planova, između ostaloga i za područje Radeljevića. Srđevci su tvrdili da se pogoduje tvrtki Lovorka Miloševića, gradonačelnik ih je demantirao, pa su oni onda krenuli korak dalje. Tražili smo potvrdu od gradskog odjela za urbanizam, prostorno planiranje i zaštitu okoliša i dobili dakako informaciju gdje jasno stoji da sukladno idejnom rješenju se ta lokacijska dozvola ne može izdati. Capor kaže nevjerojatno je da je gradonačelnik svjesno iznosio neistine, a demantirao ga njegov vlastiti upravni odjel. To mene ne čudi. To mišljenje izdano još u svibnju mjesecu, dakle u sklopu redovne procedure, i vjerujem da je bilo poznato i gradonačelniku, jer da za to mišljenje nije znao, on ne bi otvarao ovaj postupak ciljanih izmjena prostornog plana. Ono što je u svemu sporno, dok se javnosti jedna priča nameće da se brinemo o prostoru, da se proširuje buffer, da se UNESCO izvještava o planu upravljanja, s druge strane vidimo da se gradski prostor i dalje komada i da se urbanizam podvodi različitim idejnim projektima kumova gradonačelnikovih. Srđevci svakako očekuju reakciju. Pa očekujem da će se zabrinuti, naravno, i vjerujem da mu nije drago što je ovo izašlo van, ali mislim da je u redu da javnost čuje u oči točke izvješća o radu gradonačelnika, da jednostavno vidi da nešto što se vijećnicima predstavljalo kao istina, da je u stvari netočno i da smo bili u pravu kada smo tvrdili da taj projekt ima velikih problema jer nije u skladu sa prostornom planskom dokumentacijom. Očigledno je pred nama jedna zanimljiva sjednica gradskog vijeća. Dodajmo i kako je stranka Srđe grad zasutra najavila konferenciju za medije. Referendumska inicijativa Zaštitimo hrvatsku kunu započela je s prikupljanjem potpisa koji će trajati sljedeća 2 tjedna. Na području grada Dubrovnika postavljena su 4 cjelodnevna štanda, a provjerili smo i kako prikupljanje do sada protječe. Ulazak Hrvatske u eurozonu za sobom je već povukao reakcije građana, a hrvatski suverenisti otišli su korak dalje i jučer su započeli s dvotjednim prikupljanjem potpisa koji su im potrebni za raspisivanje referenduma. Mislim da je potrebno 368.000 potpisa, to je onaj 10%. Jel se nadate prikupiti sve te potpise? Pa ne znam, evo mi ćemo sve učiniti, napravili smo infrastrukturu, imamo volontere, trudimo se, radit ćemo, hoćemo li, vjerujemo da hoćemo, zato to i radimo. Za sada su zadovoljni odazivom građana. Pa vidim da ljudi dolaze, prilaze i potpisuju.
Znači, mi smo zadovoljni, ljudi dolaze, potpisuju, neki i ne, neki su indiferentni, neke ne interesira, ali vidim da dobro ljudi reagiraju. Morković ističe kako oni zapravo nisu protiv eura, već žele da građani o ovako važnim stvarima odlučuju sami. Navodi, ipak je najbitnije poštivati volju naroda. Smatram da je ovo hvale vrijedna akcija kojom trebamo zaštititi našu hrvatsku kunu. Mislim da još nije vrijeme kojim trebamo uvesti euro i smatram da građani treba odlučiti, jer ipak mi potpisom, odnosno ulaskom u Europsku uniju, nismo odlučili da li želimo euro, ne želimo. Euro je naša nacionalna valuta i mislim da je trebamo zaštititi. Pitali smo i građane što misle o inicijativi i zašto podržavaju referendum. Treba uništiti sve Hrvatsko, je li? To je sadašnje. Kuna je Hrvatska i treba da ostane Hrvatska. Zato što mi umirovljenici ne znamo kako će i bit će nam puno manje nego sada što imamo. I onda ne znam kako ćemo se snaći. A u stvari zašto bi našu kunu, mislim, odbacili? Smatram da je u redu da ostane kuna. Mislim da još nismo spremni za preuzeti euro, jer nismo dovoljno jaki financijski i treba zadržati kune, će se poskupiti. Da smo bili dobri, imali bi sve, ali pošto smo s fragom, onda nemamo ništa. Kako to mislite? Pa tako lijepo. Kako, neće niko da radi, svako će dobre pare imati i da krade. Eto tako. Sve skupo, penzije male, sirotinje ima koliko hoćeš, kupu. Tu da bote da zarade komad kruh. Ja sve što je za Hrvatsku dobro, činim dobro. Hoću da budem na spisku gdje god da jesam. To god se glasa, neće, nisam propast. Štandovi za potpisivanje postavljeni su na 4 lokacije na području Groda. U Gružu i Lopadu, na placi u Gružu i ispred zgrade DTS-a. Potpisi će se skupljati do 11. studenog. Brod Postira jutro se nasukao u suđurđu na otoku Šipanu. Iz tvrtke Jadrolinija očitovali su se o svemu priopćenjem i objasnili kako je došlo do oštećenja brodskog vijka prilikom otkazivanja motora kod vožnje krmom. Jadrolinijin brod na redovnoj liniji za Elafite za vrijeme isplovljavanja iz luke krmom se naslonila na otočiću Uvali Suđurađ, te zbog oštećenja vijka i problema s pogonskim motorom nije u mogućnosti nastaviti putovanje. Prilikom udara nije došlo do prodora mora, nema onečišćenja morskog okoliša i nema ozlijeđenih putnika i članova posade, ističu iz Jadrolinije. Umjesto Postira na toj liniji tijekom dana je plovio brod Brenum i trajekt Mate Balota, dok će sutra sve preuzeti brod Premuda. Državna komisija za kontrolu postupaka javne nabave poništila je žalbu prisiglu na natječaj za projektiranje i izgradnju centra za gospodarenje otpadom Lučino Razdolje. Žalba je poništena, kako DKOM pojašnjava, jer je bila neuredna i nepravodobna. Podsjetimo, ovo je drugi natječaj za projektiranje i izgradnju, a prvi je poništen zbog previsokih ponuda pristiglih na natječaj u odnosu na procijenjenu vrijednost. Dodajmo i kako je novo otvaranje ponuda zakazano za petak 29. listopada. Na groblju Boninovo jutro su položeni vijenci i zapaljene svijeće na grob Miljenka Bratoša, prvog zapovjednika obrane Dubrovnika, čije je ime bilo neizostavno u ratnoj 1991. Bratoš je bio jedan od najzaslužnijih za organizaciju obrane grada. 25. listopada 1991. tijekom obilaženja prve crte bojišnice poginuo je sekretar općinskog sekretarijata za poslove obrane Miljenko Bratoš. Bratoš je među prvima te godine govorio kako će do rata u Dubrovniku ipak doći. Pripremat na oružanje, mobilizirat dio ljudi u tupu koji su radili ručne granate, koji su radili takozvane televizije. Znači, on se već u trećem mjesecu znaju da će biti rat, neki tad su mislili da neće, a najlakše je misli da nešto neće biti, pa se nećete spremat. Pokojni Miljenko Bratoš je jako dobro znao da će to biti i spremao se za to. Njegovi suborci ističu kako ga se često sjete i nose posebnu uspomenu na njega. Po čemu ga pamtim? Po onomu što je bio tvrd. A tvrdi ljudi uspijevaju u ratu. U ratu ne možete biti mek, a on je doista bio tvrd. Znao je točno što želi, znao je zapovijedati. Okupio je tada nas 55,
To je osmi mjesec, a rat je počeo u desetom, koji smo već u osmom mjesecu prošli obuke, koji smo bili spremni, barem dijelom, jer nikad ne možete biti do kraja spremni, na ono što nas čeka. Među brojnim odlikovanjima koje je Bratoš posmrtno dobio, posebno se ističe orden reda Bana Josipa Jelačića za osobite zasluge. U današnji dan se prisjećamo uistinu čovjeka koji je sebe dao za naš grad, za slobodu našeg grada. Ono što je pokojni Miljenko Bratoš učinio na početku Domovinskog rata, načina kako je organizirao prve postrojbe, kako se pripremao za ono što je kasnije uslijedilo, je zapravo bilo ključno za obranu grada Dubrovnika. Satnija koju je tada oformio Miljenko Bratoš kasnije je postala dio 163. Dubrovačke brigade. A u spomena 53 nevine žrtve ubijene na Daksi 1944. na tom otočiću pokraj Dubrovnika jutro su položene vijenci i zapaljene svijeće. U večernjim satima u Dubrovačkoj katedrali služit će se i sveta misa za stradale. Stihovi su ovo pjesme koje je napisao padre Petar Perica, jedan od 53 pogubljenih na otočiću Daksi 1944. godine. Zahvalan sam svima koji su došli obilježiti ovaj dan, koji je u biti dan pomirbe, pomirenja. Svaku godinu je tu i pravoslavni svećenik, svaku godinu su tu i katolički svećenici, jer su ubijeni i neki fratri, franjevci, ubijeni su župnici, ubijeni su viđeni i građani grada Dubrovnika. I eto, nadam se da se više nikad ništa tako neće ponoviti. U spomen na žrtve vijence su položili i predstavnici grada Dubrovnika i Dubrovačko-neretvanske županije. Je nešto što trebamo uistinu reći, ne ponovilo se nikad i moramo se u stugu i bol svake godine prisjećati nevinih žrtava. Među ubijenima na Daksi bilo je i više svećenika. Molimo, častimo, slavimo, imamo značajno ljude koji su doprinijeli opstojnosti hrvatskog naroda, kao i Domovinskom ratu, tako u svakom vremenu postali su ljudi koji su ostavljali srce i život za Hrvatsku i neka im je laka hrvatska zemlja, počivali u miru Božji. Tradicionalno u večernjim satima u Dubrovačkoj katedrali služit će se misa za sve nevino stradale. Dan je dobrovoljnih darivatelja krvi, ljudi koji nesebično daju dio sebe kako bi drugima olakšali, u nekim slučajevima i spasili život. Tim povodom razgovarali smo s Dubravkom Garmaz, koja se ove godine našla među nagrađanima, ali i s predstavnicima Crvenog križa koji su nam otkrili imali u Dubrovniku dovoljno interesa za akcije koje često organiziraju. Dubravka Garmaz dobrovoljna je darivateljica krvi. Do sad je to učinila 35 puta, zbog čega je primila i posebno priznanje brončani znak Crvenog križa. Kaže, to je za nju sasvim normalna stvar i ne osjeća se kao da čini nešto iznad prosječno. Pa predstavlja, recimo, puno toga, pomoć nekome, lijep osjećaj, znajući da si pomogu nekoj osobi, nekoj bebi, nekom djetetu, a mene ne košta ništa. A zbog iznimno rijetke krvne grupe, krv koju Garmaz daruje namijenjena je upravo osjetljivim skupinama. Pa ja sam nula negativna, s tim da sam u toj nula negativnu još imam nekakva tri mala slova koja govore da baš je izuzetno za trudnice i za bebe, pa eto, tako mi je plus dodatno drago da mogu pomoći takvim ljudima. Nakon 35 darivanja, kaže, neće stati sve dok joj to zdravlje dopušta. Gradsko društvo Crvenog križa već dugi niz godina organizira akcije darivanja krvi, i to od Konavala do Pelješca. Kažu kako su interesom zadovoljni.
U prvih 9 mjeseci imali smo 57 akcija, odazvalo se 1283 darivatelja, od kojih je 936 darovalo krv, 730 muškaraca i 206 žena. Prvi put je krv darovalo 82 darivatelja, od toga 53 muškarca i 29 žena. Inače, svakog 25. listopada obilježava se Dan darivatelja krvi u spomen na prvu takvu akciju 1953. u Željezari Sisak. Svi koji su zainteresirani mogu se odazvati već na sljedeću akciju koju Crveni križ organizira u suradnji s odjelom transfuzije Opće bolnice Dubrovnik u četvrtak 28. kolovoza od 8 do 12 sati. A evo što mogu očekivati. Pri svakom dolasku na darivanje krvi, prvo znači ispunite dva upitnika, jedan zdravstveni upitnik, jedan vezano za COVID, sad trenutno smo u takvoj situaciji. Potom će vam promjeriti hemoglobin, ako je u redu, idete kod doktorice, doktorica vas presluša, pregleda, izmjeri krvni tlak, ako ste zdravi, sve u redu, možete darivati krv, to samo darivanje traje jedno 5 do 7 minuta, iza toga dobivate zahvalni obrok. Uglavnom uvijek bude lijepo i ugodno druženje. Burđalez ističe kako krv mogu darovati i osobe koje su preboljele koronavirus i to nakon mjesec dana. Osobe koje su primile cjepivo protiv COVID-a prije darivanja krvi trebale bi pričekati 48 sati, osim u slučaju nuspojava. Krv mogu darovati svi u dobi između 18 i 60 godina, a izuzetak su osobe generalno narušenog zdravlja, ali i problema s krvlju poput niskog hemoglobina. U studiju mi se pridružio kolega Davor Lopin. Vrijeme je za sport. Dobar dan, poštovani gledatelji. Dušan Veselinović iz Srbije, jedan od najboljih mladih vozača Europe, član Beogradskog Partizana, pobjednik je glavne biciklističke utrke Konavle 100 km, koja se održala u organizaciji biciklističkog kluba Konavle. U ženskoj konkurenciji slavila je Sandra Ivanković iz triatlon kluba Dubrovnik, dok je najbrža na 30 km bila Andreja Sutić iz biciklističkog kluba Konavle. Pobjedu u muškoj konkurenciji na 30 km odnio je Ivo Ruso, član biciklističkog kluba Konavle. S obzirom da nisam vozila dugo, ovo je ujedno moje prvo natjecanje, tako da je. A bavite se inače rekreativno biciklizmom? Pa da, rekreativno biciklizmom, ali ono od malih nogu samo sportu, tako da. Što kažete, je li bila zahtjevna ova staza? Pa nije bila zahtjevna staza koliko je vjetar bio jak, pa nas je vjetar dosta ometao na pojedinim dionicama, ali inače sve. Jeste li zadovoljni organizacijom? Jako. Pa dobro, rezultatom sam jako zadovoljan. Bilo isto tako natjecatelja drugi koji su jako dobri. U treningu smo stalno u formi, tako da sam očekivao dobre rezultate. Koliko dugo si se pripremao, jel inače ideš na ovakva slična natjecanja? Pa idemo na slična natjecanja kao biciklistički klub Konavle. Pa nije da smo se nešto sad pripremali za ovo ekstremno, ali svakodnevno smo u treningu, tako da nam je to jedna rutina koju svakodnevno ispunjavam. Je li bila staza zahtjevna? Pa uz malo vjetra, ali sve je to za nas koji smo u treningu. Kad imate ljubav prema biciklizmu i prema klubu, onda vas ništa ne može omesti. 2020. smo propustili organizirati Konavle 100 km. Ovo je deveta po redu i hvatamo zamah za jedan događaj koji ćemo organizirati u 3. i 4. mjesecu sljedeće godine. Tad će se voziti MTB utrka, ukoliko to uvjeti budu dozvoljavali. Ali kažem, nakon jedne godine pauze organizirati ovakav događaj, kao što sami vidite, organizacija je potpuna, znači u svakom smislu, od pratnje, od volontera, do označavanja staze. Trebate zamisliti da treba 30 km staze označiti, svako križanje pokriti, svakog volontera odvesti i pozicionirati. Održana je utrka Lapad Run u kojoj su se pored natjecatelja iz Dubrovnika i okolice među 142 sudionika našli i rekreativci iz Splita, Zagreba i Crne Gore. Najbolje rezultate na 10-kilometarskoj utrci ostvarili su Marin Desnica u muškoj i Alemka Barić u ženskoj kategoriji, dok su utrku na 5 km najbrže istrčali Marko Kučko u muškoj i Carmen Fabris u ženskoj kategoriji. Bila je malo zahtjevnije, puno uzbrdica, onako malo valovita staza, ali bila je dobro. S obzirom da sam počeo trenirati prije mjesec i nešto dana, nakon 7 godina se vratio,
Bilo je staza, ono, ima uzbrdo, nizbrdo, nije skroz ravno, ali lijepa staza. Vrlo lijepa staza. S obzirom da stvarno nisam dugo vremena otrčala neku utrku, to vam je kao kad dizela palite na hladno, tako da iznenadila sam samu sebe, a pogotovo sami čin ovoga svega, znači gušt mi je bilo sudjelovati. Super, evo stvarno vrijeme nas je poslužilo, tako da bolje nije moglo biti. Jesi li dugo trenirao ili si u treningu već? Jesam, ja sam sad otrčao splitski maraton pa zagrebački maraton, tako da nisam se nešto vele pripremao za ovu utrku, ali ostalo mi je sposobnosti odjeli što sam se pripremao za te dvije, tako da u dobro sam formi. Jesi li zadovoljan sa organizacijom? Jesam, tu ih stvarno moram pohvaliti, sve je bilo na razini, volonteri navijaju, davaju vode, pokazuju kuda treba ići, stvarno je to organizacija, bolja nije mogla bi. S ovom utrkom smo uspjeli napraviti jedan dobar kontinuitet, tako da svi sugrađani i mi zajedno kao organizatori opet možemo živjeti u motion. Utrka je evo bila, ja mislim, jako uspješna što se tiče onoga što je najvažnije, da su svi sigurni, da je sve bilo u redu na stazi. Naši volonteri su bili duž cijele staze oko Babinoga Kuka na području Ovale Lapad. Ovdje, kako vidite, u startu i cilju je bilo i ljudi koji su radili podršku trkačima, tako da možemo svi zajedno reći da ovo je bila jedna lijepa zajednička akcija sa Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i Do Motiona u osvještivanju borbe protiv raka dojke. I siguran sam, a i takav je plan, da ova utrka postaje tradicionalna. Košarkašice Raguze poražene su u derbiju Premier lige od zagrebačke Trešnjevke rezultatom 63-58. Zagrebačke košarkašice tako su nastavile s nizom pobjeda. Ovo im je četvrta u četiri odigrana kola, dok je Raguza na omjeru dvije pobjede i dva poraza. Pa čestitam ekipi Trešnjevke na pobjedi. Borili su se hrabro od početka do kraja, borili smo se i mi, međutim mislim da jednostavno previše grešaka je odnijelo pobjedu na stranu Trešnjevke. Imali smo pobjedu u rukama, poveli smo, ne znam, 5-6 razlike, ali nažalost brzopletošću nismo znali to sačuvati, a oni su kvalitetna ekipa koja to zna kazniti, tako da treba raditi na tim sitnicama koje na kraju pobjedu donose, a nadamo se da ćemo već u sljedećem ogledu to i uspjeti. Bila je dobra utakmica, mislim da je publika uživala, bilo je puno rezultatskih preokreta, vrlo borbena utakmica, mislim da je opravdala sa očekivanja. Našli su se dvije, vjerujem, jedne od kvalitetnijih ekipa u Hrvatskoj u ovom trenutku. Naravno da smo sretni zbog pobjede, željeli smo to, izgubili smo dosta već u zadnje dvije sezone sve utakmice sa Raguzom i ovo je satisfakcija ipak za uloženi trud, rad, tim više što smo nekompletni, nedostaje nam nekoliko bitnih igračica, između ostalih Mili i Jurić, i tim više ova pobjeda velika i značajna. Dragi gledatelji, stigli smo do kraja sportskih minuta za danas. Više o sportskim uspjesima dubrovačkih klubova i pojedinaca možete čitati na portalu dubrovačkiportal.hr. Do sutra, lijep pozdrav! Kakvo vrijeme nas očekuje u danima pred nama, doznajte za nekoliko trenutaka. Sutra u Hrvatskoj umjereno do pretežno oblačno, osobito na zapadu. Mjestimice kiša, uglavnom na Jadranu i uz njega. Ujutro na kopnu ponegdje magla i slab mraz, osobito na sunčanijem istoku. Vjetar na kopnu većinom slab, na Jadranu slabodu, umjereno jugo, poslije podne na sjevernom dijelu okretanje na buru. Do kraja dana podnove lebita i jaku. Najniža temperatura od 0 do 5, na Jadranu od 10 do 14 Celzijevih stupnjeva. Najviše uglavnom između 9 i 13, a na obali i otocima od 16 do 20 Celzijevih stupnjeva. U našoj županiji sutra uglavnom sunčano vrijeme s temperaturom od 14 do 20 Celzijevih stupnjeva. Puhaće sjeveroistočni, a potom jugozapadni vjetar. U moru je 20. U gradu sutra ujutro malo oblačno, danju sunčano, dnevna temperatura sezaće do 19 Celzijevih stupnjeva, a tijekom večernjih sati spustit će se na tek 11. Na širem dubrovačkom području u drugom dijelu ovog tjedna lijepo i sunčano vrijeme s relativno visokim temperaturama zraka.
Biometeorološke prilike na području Hrvatske bit će povoljne, te gobe uzrokovane vremenom ne bi trebali osjećati ni meteoropati ni kronični bolesnici. Vedro vrijeme podržavat će dobro raspoloženje i bit će poticajno za boravak na otvorenom. Pratili ste Dnevnik, hvala vam na pažnji, a do sutra, lijep pozdrav!